Ćao dragi moji, dobrodošli u čitanje za visoke srodne duše, odnose visokih srodnih duša, duboke povezanosti. Dakle, ako se osjećate da ste u tim odnosima, poslušajte. Ako i niste, isto poslušajte. Možda dobijete neki dobar savjet ili neki dobar uvid koji će vrijediti za vas u ovom trenutku kada ste vi došli na ovo čitanje. Pa idemo vidjeti što se to događa kod božanskog ženskog, božanskog muškog principa i u sredini ćemo njihov odnos. Kao i druge poruke koje trebaju izaći. Dvije me vuku. U pozadini nam svira glazba 963 Hz. Znamo da su to je solfeggio frekvencija. Znamo da su to najdraži brojevi Nikole Tesla, 963. I ova glazba ova frekvencija ima jako umirujuće i za neke vrlo ljekovito značenje i učinak. Ajde da vidimo ovdje energija koja je dominantna. Pa gledajte, ovdje je dominantna energija, ima tu svega. Na nekom ste čekanju, cijeli ovaj odnos je na nekom čekanju. Nekakve propuštene prilike, nekakav balans se sada ovdje pokušava uspostaviti. Ovdje mi izlazi ženska energija dosta onako, kako bih ja rekla, nekako ženskoj energiji izlaze neke stvari na površinu koje su duboko bile potisnute. To su neki gubici, pa čak nešto vezano za spavanje. Kroz spavanje se otpuštaju nekakvi duboki potisnute neke stvari. Kaže božanstvo, otpusti, sve će biti u redu, što god da te muči. Ako ti za neke od vas osjećam da vas možda spopadaju nekakve tugice, otpustite sve što vam dolazi. Kaže, vrijeme je da otpustiš neke stvari, napravi što možeš, zatim otpusti i prepusti se božanstvu. Dakle, poslije ćemo malo pogledati što vam se, ajde odmah ću pogledati kad je već ovako energija izašla. Znači, ovdje mi izlazi energija za vas s kojima će ovo vrijediti je da zaista nešto otpuštate dodatno u ovom odnosu. Potakao vam je nešto, jer ovaj odnos je trenutno u nekom čekalendu, čekanje nekakav status quo. Ono što vam se savjetuje je, ovdje vidim da je potrebno da stvarno potegnete zdrave granice, jer ja ovdje vidim da vas je ova osoba vaša, možda i ne znajući ili ne znam, u sklopu nekih drugih projekata povrijedila. Jer kaže uvrijeđen, netko te uvrijedio ili si ti uvrijedila nekoga. Ovdje vidim da ste uvrijeđeni od ove vaše osobe, ali nemojte stati i čekati i uporto gledati u ovu vašu osobu. Naprosto je vrijeme da se dignete, da se okrenete i uživate u ovoj punoći koja vas čeka. Vas čeka punoća. Znate, nije sve uvijek onako kako se čini. Ono što vam se sad pokazuje u ovom periodu je da ne budete uopće, znači da mećate energiju 3D realnosti koju vam ova osoba pokazuje ili koju vam božanstvo pokazuje. Ja ovdje vidim da vam je dato do znanja nekoliko puta da trenutno ova osoba i vi nemate istu vibraciju. Znači, vi naprosto da biste bili u alignmentu, jer uvijek je fora da smo u poravnavanju sa onim što božanstvo od nas želi. Da biste bili u tom poravnati
sa božanskom istinom, a kad ste poravnati, vi ste i zaštićeni i vođeni i sve ono kako ide, potrebno je da se zaista fokus, dignete se, maknete fokus i radite zaista ono što osjećate da u ovom trenu trebate raditi. Za neke od vas to će vrijediti da jednostavno trebate, vi ste malo zalijepili za svoju fantaziju, viziju ovog odnosa. Možda ste predugo razmišljali o tome, jer ovdje vidim jednu zaljepljenost, znači potrebno je da se odlijepite. Sad mi ovdje dok čitam došla jedna poruka, piše crna leptirica, ne znam ni ja ko je to, ali crna leptirica podsjetila me na jednu pjesmu o uličnoj svjetiljki. Znate kako ide? Sjećam se, ja sam je u djetinjstvu slušala. Ide ulična svjetiljka baca svjetlost u krug, dok crni leptiri lete ravno na nju, ali ne znaju da tu je kraj, da ih ubija njene svjetlosti sjaj. Ovo ja malo sebi dan oduška da pjevam, nadam se da mi nećete zamjeriti, ali zaista ono što osjećam je da neko se od vas tu zalijepio, znate, i morate se odlijepiti od te ulične svjetiljke, odnosno ako treba vi joj ugasite svjetlo. Jer ja znam da su ovakvi duboki odnosi primamljivi, da vas vuku i tako dalje, ali postoji trenuci kada radi više svrhe se trebate jednostavno maknuti. Postoji razlog zašto je tome tako. Ljubav koju osjećate jedno prema drugom je vječna. Znači, to je ono što vi u srcu osjećate, to vam niko ne može uzeti. Ali sadašnji trenutak je taj da se trebate odlijepiti. Ova sadašnja situacija vam ničemu ne služi. Dakle, dignite se, ugasite to svjetlo, odnosno sljepilo to koje vas jednostavno mind blowing, znači koje vas tjera da držite se za ovo sve skupo, iako vam prsti krvare, jel tako? Znači, ugasite to svjetlo i lagano odlepršajte od te već sad ugašene svjetiljke. Ako treba i sami obojajte nečim ovaj odnos da vam se malo zgadi. Znači, da vam malo bude, da vam nije tako super. Znači, jednostavno fokus stavite na neke druge aspekte. Naprimjer, što je ova osoba uradila, kako se ponaša, razumijete? I na taj način ćete ugasiti taj sjaj koji vam trenutno zablješćuje vid. Jednostavno ne vidite u ovoj sadašnjoj situaciji što napraviti. A ono što ja vidim da trebate napraviti je malo se odmaknuti. Gasiti svjetlo koje vas zablješćuje i odlepršati tamo i raditi neke druge stvari koje leptirići rade. Ako treba, odmorite se, ako treba, naprosto družite se tamo s onom krijesnicom. Jednostavno malo zaboravite na tu svjetiljku. Možete vi to, vjerujte mi, možete vi to. Možete i bit će vam lakše znajući da vam niko ne može oduzeti ljubav koju osjećate prema toj osobi, niti vašu ljubav njoj. Ta ljubav je vječna, ali morate se prilagoditi malo, jer ovo ničemu ne služi. Ovdje vam se savjetuje, ovdje sam sad otvorila, vođena vizualizacija, vođena fantazija, upalite na YouTube-u nešto lijepo i slušajte i nekakve drugim nekim slikama zasitite vaš um. Jer vaš je um sad zasićen ovim slikama vezano za ovu osobu. Nemojte to sebi činiti. Sada trenutno ovdje za ovu energiju koju kupim trebalo bi malo, znate volim ja tebe, ali volim ja i sebe. Morate sebi pružiti ljubav koju niste dobili od te druge osobe. Evo, to vam je što se tiče vas. Ajde sad što se tiče vaše osobe, vjerojatno vas zanima. Ovako, vaša osoba trenutno, šta je ovo? Ona, da bi se obranila od vas,
stavlja mahnito svoj fokus negdje druge. Pazite, ona se ne brani od vas, ona se brani od sebe. Ova osoba je trenutno u bijegu i fantazira svoj život, odnosno da bi, kao što sam rekla, se obranila od sebe, jer vi potičete u njoj, pokazujete, reflektirate onaj dio nje s kojim se ona treba suočiti da bi rasla, tu smo da rastemo. Jel? Međutim, ljudi se boje svoje boli i na razne načine reagiraju. Neki se smrznu, neki pobjegnu, neki napadaju. A neki se hrabro suočavaju i rade na tome. To su ti ratnici svjetla, svjetlosni radnici, među njima ste i vi. Vaša osoba bježi od sebe i nemojte ovo shvaćati osobno, ovaj njen bijeg. Ona ne bježi od vas, ona bježi od sebe, jer vi ste njoj kao jedno zrcalo i vidim da je fokusirana na nešto drugo, neke druge stvari, pokušava biti izvan svojih emocija, ne biti u doticaju s vama, tipičan bijeg nedozrelog božanskog muškarca, tipičan bijeg. Misli da će se tako spasiti, međutim to ničemu ne pomaže, kaže apology. Ono što ova osoba zapravo osjeća je krivnja. Kaže, zaista mi je žao što sam te povrijedio i zbog sve boli koju sam ti izazvao. Nadam se da ću ti to moći reći jednom, ali ja ne radim ništa po tom pitanju, nego ja bježim od zapravo toga i čekam da mi život stvori priliku da ja to rečem tebi. Međutim, ovu osobu stiže karma. Zato što ovo putovanje dubokih odnosa je nešto što univerzum potiče i sigurno da će lupati čuške ovoj vašoj osobi. Tako da ovoj vašoj osobi šalje na put jako puno stvari koje treba rješavati i jednostavno je pokušava, dajući joj te čuške, vraćati nazad. Ali nju vraća i taj magnetska privlačnost koju ova osoba svaki put vidi da nije se pomakla niti milimetra jačina te magnetske privlačnosti koju ima prema vama. I kaže, bez obzira koliko se ja trudio trčati, bježati od tebe, koliko ja više bježim, to vam je kao ona elastična opruga, toliko me to vrati nazad. Znači, vrati me nazad, ja pobjegnem, ali što ja više bježim, to me više vraća nazad. I tu je sad pitanje trenutka kad će to biti aktivirano, odnosno ova osoba sad rastegla tu elastičnu oprugu, pobjegla je, ali u jednom momentu samo će ono biti vraćena nazad, što ćete vi vjerojatno osjetiti kao da vas je plesnula ponovno energija ove vaše osobe. Jer zapravo ono što ova vaša osoba treba je da razriješi te unutarnje borbe, jeli, da to razriješi. Božanstvo će stalno tjerati da to napravi. Da shvati vašu vrijednost i zapravo da istinski shvati zbog čega ste vi u životu ove vaše osobe i da pobjedite nekakve lažne utjecaje, loše utjecaje koji su u okruženju ove vaše osobe, znate. Tako da evo, to vam je što se tiče toga. Ajde da vidimo još, tu me zanima nešto u vezi vaše osobe, koja je još neka njena energija prema vama. Kaže, I still don't have all the answers. Još uvijek nemam sve odgovore. Moj je život počeo kad sam tebe susreo. 2 može biti značajan, broj 2 i broj 22 može biti značajan. Kaže, da li ti mene uopće vidiš na taj način? Onda čuti jedan strah od odbijanja. Ova osoba zaista bježi od sebe. Ima pregrš strahova i to se reflektira na način da ona kaže, ja samo želim prostora, ja samo želim disati, želim prostora, želim pobjeći odavde, ovo je nesnošljivo, ovo je grozno, sve je sad u vezi vas grozno. Međutim, kaže, I'm too afraid to talk to you.
Previše sam uplašen da s tobom pričam. Tvoja obitelj me neće voljeti. To je recimo isto nešto što se vrzma po glavi. I'm too afraid to talk. Opet. Znači ja sam, evo, duplo. I'm too afraid to talk. Nisam ni znala da ima ove dvije karte. Znači previše sam maca papala jezik, ja bi to rekla. I kad ova osoba pomisli da bi htjela s vama pričati, da bi trebala s vama popričati, jer to je goni iznutra, jel? A i univerzum sinhroniciteti je gone, ona samo osjeti nemoj, ne mogu, neću. Međutim, ispod toga onda, ali ja ovu osobu, ženu, muškarca želim. Ali ne, znači tako ma stalno neka borba u ovoj osobi. Trenutno. I zato božanstvo vas je zapravo spasilo, miče vas, želi da budete u miru. Šta će vam ovo ovako? Razumijete da vi sad s nekim natežete? Passion, vidite, to je... Međutim, ta strast je tu prisutna. Dobro, ajde da vidimo koji je najvjerojatniji ishod sada vezano za ovu situaciju, obzirom... Koji je najvjerojatniji ishod, da vidimo. Vezano za ovu energiju, Pluton, transformacija, dogodit će se definitivno transformacija u ovoj vašoj osobi, jer ne možete, ta velika vas energija, hoćete li nećete, mijenja. Nešto značajno bi moglo biti u jesen. Control. Ova osoba misli, znate šta vam ova osoba misli trenutno? Da vi imate neke taktike. Da ste vi, neki misle da ste vi opčinili ovu osobu, da ste nekako je začarali ili šta ja znam već, međutim to nema nikakve veze s istinom. Zbog snage ovih osjećaja ova osoba to misli, zato što vas ne može izbaciti iz glave. Međutim, istina je da ste vi zrcalo toj osobi, da se ona mora pozabaviti sa svojim vlastitim smećem, sortirati svoje vlastito smeće, izbaciti, sortirati i izliječiti svoje unutarnje dijete, kao što ste i vi liječili. Znači, i ta osoba to treba napraviti. Akciju, znači upaliti tu baklju svjesnosti i krenuti prema unutra. Nema ništa od ovog bježanja. Opet se moraš kad tad susreti sa sobom. Ono što vidim je da će biti neki sudbinski događaj. Kad smo pitali što je najvjerojatniji ishod, neki sudbinski događaj će biti koji će promijeniti, koji će dati ovom odnosu još neku šansu. Twin Flames, evo ga, pogledajte. Ovo je potvrda, znači duboki odnosi. Ovo je čitanje za visoke srodne duše, ali ovdje možda će za neke koji ste u odnosima blizanačkih plamenova to također ovo vrijediti. Za blizanačke plamenova ću napraviti u narednom periodu. Šta je ovo? Spying, watching. Ovdje vidim kako ova osoba vas promatra, tako i nju neko motri promatra. Postoje neke karmičke energije koje motre ovu osobu too much. I zapravo, međutim, bez obzira na to, postoje neki nevidljivi konci koje povezuju vas i ovu vašu osobu. Kažem, još uvijek je tu. Vi ste ovoj osobi reflektirali jako puno njenog ega. Ona ima jako puno raditi na sebi. A da bi radila, zaista treba se surrender, predati, a i vi se trebate predati u smislu da morate pustiti u nekom momentu, morate pustiti vaše zamišljanje kako stvari bi trebale izgledati. Ne moraju izgledati tako kako ste vi zacrtali. Ali zato vam univerzum pokazuje gdje da sad gledate, što da radite. Imate sigurno puno stvari na koje možete upotrijebiti svoju energiju i što možete raditi. Dobit ćete nekakav uvid u ovom novom periodu svog života kad fokus malo maknete od ove svoje osobe. Vrlo značajan uvid vas čeka. Za neko od vas doći do promjene, bilo radnog mjesta, bilo mjesta stanovanja, bilo načina razmišljanja, kompletna neka promjena. Poruke opet dolaze u snu. Znači, intuicija vam je on point i slušajte svoju intuiciju. Dobro. Eto, dragi moji, to bi bilo to. Savjet sam vam rekla. Da. Eto ga, to je to.
to je čitanje za vas. Trenutno ste u malo off fazi, s kim god ovo da rezonira, dominantna energija, tako da, ali to je dobro. To je dobro jer svako od vas ima šansu raditi nešto na sebi. Vidjet ćemo koliko će se to napraviti. Vi radite što je do vas, a onda ćemo vidjeti koliko je vaša osoba napravila i vidjet ćemo što se događa u nekom od sljedećih čitanja ili u nekom od individualnih čitanja koje vam napravim. Šaljem puno pozdrava, slušamo se i gledamo se. Bog!